Po tú predstavu, v ktorej účastovali 12 ceroglumci zo zväci s rímskych mestoch, kerestúrska publika videla prešloho roku 20. oktobra, keď ensemble perší raz hosoval u rúskym kerestúre. Jak tedi tag i z mis predstavi, gluma, kostimi i muzika njepririvno trimali u vahu publiki. Inšak, to ta predstava vytvorena že bi djeci za uzbačincov, Bikić dolu, berka, Sova i Šidu prez dramsku aktivnost, jak dopoljnjujuću aktivnost u nastavi ruskog jazika, co ljepše zvladali ruski jazik. U predstavi glumeli dzeci osnovnoškolskog vozrostu, taj i štrednjoškolci, a u realizaciji im popri režisera Cvetina Aničića pomohli Dalibor Boldiš, Nataša Edelinski-Mikolka, otec Vladimire Delinski mikolka i prosvitni robotnici Zlatica Siv zdravić i Vera Dupalo. Njiška išu predstavu popri djecov zos Rusko okerestura patreli i djeci naših mestoh gdje organizovana porjadna nastava na ruskim jaziku, ljeboše ruski jazik uči jak viborni predmet. Ih prihod organizoval odbor za obrazovanje nacionalno osovitu Rusnacog, a potrimali ho organizacijni odbor 50. dramskoho memorijalu Petro Rizni Đađa i škola Petro Kuzmjak, čijo školjare za hostog pririhtali i prihodnu programu, ktoru vi vedli u Dome kulturi po zakončenju predstavinja Lapšnja Libaba. Na jutre na 11 hodzini 30 minuti u stajemnim terminu za dzicinski predstavi nastupio keresturski glumci Htorina na tekst Ivani Despotović, a u režiji Kseniji Bođanjec vivedu predstavu Cifrovani Jabluka. Bude to i ostatnja dzicinska predstava na tohoročni memorijalu.